Poštovani slušatelji Radio Marije, hvala Isus i Marija. Prateći nadalje Isusov život u emisiji Upozna Isusa i živi s njim. Evo nas na Isusovim ukazanjima prema skripti Alfreda Schneidera, Kristologija, povijest i tajstvo Isusa Krista, koji je izdana 1987. godine. Nakon dakle što smo čuli i upoznali se malo pobliže ili obnovili ili čuli neku novu informaciju vezanu za Isusovo uskrsnuće, pratimo sada dalje nakon što je uskrsnuo, Isus se ukazuje. Znamo i sami, ako malo poznajemo bolje evanđelja, da uskrsnuće Isusa Krista se odigralo bez svjedoka. Samom času Isusa uskrsnuća nitko ne svjedoči, nitko nije bio prisutan. To je sfera, nazovimo to tako, Božje nedostupne intimnosti. Čas Isusa uskrsnuća, sam čas, sam taj čin u tom trenutku ostaje nam svima skriven. On se odigrao unutar Presvetoga Trojstva. I kao takav po sebi ne bi bio događaj povijesti, jer ga nitko nije zabilježio. Nitko nije bio tamo prisutan. Ne bi za njega znali da se on nije na neki način izrekao, objavio. Da se uskrsi nije pojavio za uskrsnuće, nitko ne bi znao. Mi za njega uskrsloga znamo po ukazanjima. Po ukazanjima Isusu uskrsnuće ulazi u našu ljudsku stvarnost. Registriramo te susrete između uskrsloga i njegovih učenika. Zato je unutar poglavlja uskrsnuću govor o ukazanjima središnji po važnosti. Središnji po važnosti. A najdelikatniji radi teškoći tumačenja i različitih mišljenja kasnijih teologa. I teolozi su se razišli u tome kako treba tumačiti, shvatiti, definirati uskrsnuće, odnosno samoga uskrsloga. I znamo i sami da Pavo kaže, ako Krist nije uskrsnuo, uzalud je njihovo propovijedanje, naše propovijedanje, uzalud je naša vjera. Zato kažemo da je to središnji događaj po važnosti uskrsnuće. Evo, danas ćemo se malo upoznati sa, kratko, 20 minuta, sa samim ukazanjem uskrsloga, tražići u tim ukazanjima ono najbitnije za nas. Kad smo govorili o uskrsnuću, rekli smo da različiti tekstovi donose neke različite pojedinosti. Bit je ista. Isus je uskrsnuo. Izvještaj o praznom grobu isto su tako neujednačeni. Može nas čak zbuniti kad čitamo tko je to prvi došao, tko je to vidio, tko je šta čuo. Slično je i o izvještajima o ukazanju. A sama činjenica je samo sigurna, koja da je Isuse uskrsli ukazao. I to nam je opet najvažnije. Podsjetimo se šta smo govorili kad smo rekli o uskrsnuću Kristovu. Nijanse, vidici, tu su nebitniji. Bitno je sam događaj, a oko toga nema nikakve dileme. Oko toga nijedan spis, nijedan pisac, nijedan svjedok se ne razilazi. Prazan sam grob, prazan, evanđelisti ne shvaćaju kao dokaz za Isusu uskrsnuće. I uistinu, kad bi samo ostalo na praznom grobu, to još nije dokaz za Isus uskrsnuo.
Jer kako kažu tamo Židovi, zbilja ga je mogao doći netko i ukrasti. Prazan grob je putokaz, smjernica, koja pokazuje put na kojem će se uskrsli javiti. Pratit ćemo i ove emisije, pratit ćemo čitajući spise, Sveti, Novi Zavet, prateći liturgijska čitanja i liturgijsku godinu, pratimo uskrsloga, odnosno njega, kroz njegova ukazanja. U središtu pažnje novozavetnih spisa nije, kao što znamo, prazan grob. On se spominje, ali rekli bismo skoro usput, u središtu su ukazanja uskrsloga. Ukazanja uskrsloga Isusa. I da bismo donekle shvatili ovaj tajanstveni događaj samih ukazanja, pitamo se najprije kojim riječima ih Novi Zavet opisuje, zatim na koji način su se ukazanja odigrala i napokon treće, što se dogodilo između Isusa koji se ukazao i svjedoka učenika koji su ga gledali uskrsloga. O učinku ukazanja, to jest o njegovu ulasku uskrsloga, u riječ svjedoka, posvjetit ćemo pažnju nekom drugom zgodom, odnosno u drugoj emisiji. Sada se ovdje malo usredotočimo najprije na samu terminologiju ukazanja, na riječi kojima se opisuje ukazanje, jer i one nam već jako puno govori. Gramatika nam već nešto govori o naravi ukazanja. Kako Novi Zavet govori o Isusovim ukazanjima? Koje riječi upotrebljava? Rekoh da i sama terminologija nešto govori o naravi i značenju ukazanja. Glavni izraz je ofte, pasivni aurist od horao vidi. Evo što čitamo u Pavlovim poslanicima, ali i Lukinu evanđelju. Dakle, u Korinćanima 15.3 i Luka 24.34, pa opet na drugom mjestu dijela apostolske i tako dalje. Kaže ovako, ukazao se i dao se vidjeti. Znači, riječ iz grčkog prevedena, znači ukazao se i na drugom mjestu dao se vidjeti. Kakve vrste to gledanje i što konkretno znači to pokazao se, dao se vidjeti, ukazao se? Evo, neka tu za sada ostane otvoreno. Svakako je ovim izrazom rečeno da su svjedoci uskrsloga vidjeli i to zato što im se on dao vidjeti. I ovo je sad tu najbitnije, ovaj pasivni oblik. On im se sam pokazao. Oni ga ne mogu vidjeti ako im se on ne pokaže. Oni ga ne mogu vidjeti, to je njegova inicijativa, ne inicijativa apostola. Mogu doći na grob, mogu biti u sali posljednje večeri, mogu poći u Emaus, mogu doći na Genezaretsko jezero, mogu svugdje biti na putu, mogu otići u Kanu i u Betlehem i na Kalvariju. Oni ga sami ne mogu vidjeti osim ako im se on pokaže. Upamtimo ovo. Dakle, ovi pasivni oblici u gramatici hoće reći upravo to. Inicijativa je na Isusovoj strani. Njega mogu vidjeti samo ako im on to omogući. I mogu ga vidjeti samo oni kojima je on to omogućio. Kojima se on, mi kažemo, ukazao. Inicijativa je na Isusu. Nešto slično govori i Pavao. On se služi riječu apokalipsis, objava, apokaliptein, otkriti, objaviti.
Evanđelje koji sam navješćivao, kaže Pavo, ni od ljudi, niti ga ja od kojega čovjeka primih ili naučih, nego objavom Isusa Krista, piše on Galaćanima u prvoj glavi. Došlo mu je izvana, došlo mu je od ozgur, nije od njega, nije njegovo, nije ni njegov proces zaključivanja, razmišljanja i zaključivanja, nije njegova psihološka neka projekcija ili izum, nije plod njegovoga napora, snage i htijenja. Evanđelje koje vam ja navješćujem, evanđelje, pazite, cijelo evanđelje, od Boga primih, objavu, ukazanje, susret, to je bila inicijativa uskrsloga i s onim susretom Pavo prima cijelu objavu o Isusu, o tome tko je on i što o njemu treba govoriti i svjedočiti i tako dalje i tako dalje. Isto piše po Galaćanima, samo koji je redak kasnije, onome koji me pozva, svidjelo se otkriti mi sina svoga. Sin se ne može otkriti htijenjem svetoga Pavla, nego htijenjem Božji. Sin se otkriva voljom Božjom. I ovaj pojam još rečitije govori o naravi ukazanja. A on u sebi uključuje sljedeći. Ukazanje je otkrivanje apsolutne tajne koja je čovjeku inače nedostupna. Opita što to znači drugim riječima. Za ukazanje možemo znati i znamo samo zahvaljujući tome što je Bog to učinio tako i nama dostupnim, nama to očitovao. Inače ne bismo za to znali. Otkrivanje je apsolutna tajna koju je Bog morao objaviti. Drugo, neposredno iskustvo doživljaj te nedostupne tajne za razliku od svakoga drugoga načina priopćavanja, na primjer putem predaje ili pouke, je bitno drugačiji. Riječ je o novoj razini, o potpunoj novosti, nego što je neka moralna pouka ili druga pouka. Treće, oni koji su doživjeli to ukazanje objavu, oni su njome zahvaćeni do dna svoga bića, tako da ono što su vidjeli prelazi u njihovu riječ i otvara se kroz riječ ovlaštenih svjedoka. To nije njih okrznulo. To nije predmet njihove samospoznaje ili srca ukazanja. Nije nešto izvanjsko što je ostalo nasuprot svjedocima. Ukazanja su na neki način prodrla u njih same. Zahvatila komplet njihove živote. Iz temelja promijenile njihove živote. Ukazanja su preobrazila njihove živote. I četvrti moment koji sa sobom donese ukazanja je da su ona praktički predokus buduće eschatološke objave. Ono drugim riječima što sada imamo u uskrslome, to čeka sve nakon uskrsnuća. Isus dolazi iz eschatona, dolazi iz onoga svijeta sada sa preobraženim tijelom i gledajući i susrećući uskrsloga kroz njegova ukazanja, uprisutnjuje se nama onaj svijet i kraj, da tako kažemo, našega svijeta. To je konačna objava. U uskrsnome Isusu mi vidimo budućnost čovječanstva, budućnost čovjeka. Thank you.
Ove značajke ne slijede samo iz pojma apokalipsis kao takvoga, nego iz načina kako se Pavao njime služi. On njime zapravo opisuje svoj temeljni događaj, a to je ukazanje uskrsloga, po kojem je rođena njegova vjera u Isusovo uskrsnuće. Prije ovog ukazanja Pavao ne vjeruje. Prije ovog ukazanja Pavao progoni Isusa. Nakon susreta sa uskrsnim, nakon ovoga ukazanja, sve se mijenja. I na ovo ukazanje on se poziva kao na temelj svoje vjere i na temelj svoga poslanja. Tu je sve dobio. Kroz ovo ukazanje, kroz ono ukazanje, kad je pošao u Damask da progoni kršćane, sve se u njegovu životu promijenilo. Nije samo u njegovoj osobi, nego je on kroz to dobio i posebno poslanje. I taj susret i to ukazanje Pavao razlikuje od drugih viđenja koje nisu temelj njegova navještaja, njegove kerigme. Ima on i drugih ukazanja. Ali ovo je temelj njegova poslanja, temelj njegova propovijedanja. Temelj, odnosno susret, iskustvo koje je iz temelja promijenilo njegov život. Još je nešto važno da ovom događaju objave, otkrivenja, otkrića, od ukazanja nema sličnosti u teofanijama, bogoobjavljenjima tijekom povijesti religija. Ovo je nešto što pripada samo kršćanstvu. Ovo je nešto što pripada samo Kristu i kršćanstvu. Kristu i njegovim učenicima. Druge religije ovako nešto ne poznaju. I zato je uskrsnuće, ukazanje, ono najosnovnije što nas kršćane razlikuju od nekršćana. Vjera u uskrsloga. Ukazanja uskrsloga bez kojih ne bi bilo vjere u uskrsloga. Bez ukazanja nema vjere u uskrsloga. Nema ovdje mjesta za neko psihološko i naravno tumačenje. Ne možete protumačiti drugim riječima, drugim događajima, osim ukazanjima, toliku promjenu u životu apostola, toliku promjenu u životu svetoga Pavla, tolike promjene u životu tolikih učenika. Bez ovoga osvjedočenja, uživoga uskrsloga, uživoga Isusa, nije moguće protumačiti živote svetaca, živote blaženika, živote mistika, živote običnih kršćana koji s ljubavlju, koji s vjerom žive svoje svakodnevno kršćanstvo. Nije moguće bez izranoga ili nekako neizranoga života u zajedništvu sa uskrslim. I ponovit ću još jednom da se ovdje ne radi samo o gledanju očima nekoga koji mi dolazi u susret, kao što je Pavao kad je pošao u Damask. Nije riječ o tjelesnim očima. Naprotiv, sjećate se, on je zaslijepio tjelesnim očima. Apostoli ga gledaju i tjelesnim očima. Ali ono bitno što se zbiva u susretu sa uskrslim jesu unutarnje oči. Ponavljam, događa se preobrazba njihova života. Preobrazba. Ovdje će ona sad započeti kroz ukazanje uskrsloga kad riječ o apostolima, a bit će dovršena na duhove. U Pavle to sve u jednom času. Na putu u Damask, kad je pao s konja, Pavao susreće uskrsloga i minje se komplet njegov život. Od progonitelja postaje progonjeni. Jer navješta ono što je doživio, što je susreo. Kako se uskrsli ukazuje? Uskrsli se javlja tako da ga vide.
ali on odmah izmiče. Oni ga zapravo ne mogu zadržati. Javlja se i nestaje im s očiju. U isto vrijeme se javlja i nekako istovremeno oprašta. Što to znači? Pa to znači da se Isus javlja kao onaj koji je na putu, a ne na cilju. Na putu prema uzvišenju. On je kroz ukazanja s njima stalno na putu. Non stop je prisuta neka dinamika. Osjeća se da nešto još nije dovršeno. Da se i on priprema na jedan dovršetak i da njih priprema na nešto novo. I ovo izmicanje, nestajanje iz očiju ilustrira i činjenica da će uskrsnuli Krist od sada pripadati sferi nedostupne Božije onostranosti. Nedostupne Božije slave i intimnosti. A u ovom našem svijetu, u ovoj našoj sferi, ostaće prisutan po svome duhu. Znamo kako je bilo iskustvo apostola u susretu sa uskrslim. On im stalno nekako izmiče. Oni su blizu. Imate osjećaj, evo sad je već sve jasno. Ali stalno je prisutna i u opisu apostola evanđelista ta jedna dimenzija nedostupnosti, nadilaženja, tajnovitosti, neobuhvaćenosti, neobuhvatljivosti. Ovaj s kim se sada susreću, s jedne strane, on je isti, gledaju ga, slušaju ga, dodiruju ga, jedu s njime, ali stalno ih nadilazi. Njihovo poimanje, njihovo očekivanje, njihovo iskustvo, njihovu dubinu misli, stalno nadilazi. Stoje pred neobuhvatljivim. S jedne strane iskustvenim, a s druge strane neobuhvatljivim. Mogli bismo čak reći da i sam Isus na svoj način nadilazi svoja ukazanja, jer ga ne možete zatvoriti u njih. Upravo je na putu prema nečemu još većemu. Sjesti s desno Otcu, preuzeti vlast, ide prema punini da primi svu vlast koja mu dana na nebu i na zemlji. Ušao je, ponavljam, u sferu onostranoga, u sferu njegov tijelu, u sferu božanskoga, njegov čovještvo. Odatle mogućnost za oni koji ga promatraju, za oni koji slušaju o svemu tome. S jedne strane i sigurnost, a s druge strane i neizvjesnost. Odatle mogućnosti sumnje. Jer se ovdje sada, kad riječ o Isusu, pristupa snagom i milošću vjere, a ne razuma i naravi. Ovdje više, uistinu ovdje više. Ovdje sad nije samo više od Jone, od Salmona. Ovdje najviše. Ovdje sve, ovdje neizmjernost. Prisutna među njima, u formi ovoga čovještva Isusa iz Nazareta, ali ta neizmjernost probija i kroz u ljudskost, kroz u formu, i upućuje na onostrano, na božansko, na vječno, na trajno, na drugačije, apsolutno drugačije. I na koncu recimo, što se prilikom ukazanja događalo između uskrsloga i onih koji su ga gledali? Sve što se događalo odvijalo se na razini susreta.
Ovdje riječ je o osobnom susretu. Inicijativu toga susreta ima samo Uskrsli, a svjedoci toga susreta, oni drugi subjekti u ovom činu, oni ga samo mogu primiti. A sadržaj toga susreta je višestruk. Između Uskrsloga i onima koji se on ukazuje, razmjenjuju se riječi, znak, on pokazuje svoje rane, pozdrav, daje svoj blagoslov, upućujem za njih poticaje, pouke, utjehu, dajem neke još upute i na koncu poslanje. Jednom riječu, ukazanje dar Uskrsloga. I na ovaj način je ono nastavak predanja koje sačinjava bit Kristove osobnosti s vrhuncem na križu. Vidjeti Uskrsloga uključuje dakle i slušanje i primanje, a poglavito prihvaćanje. Svega onoga što on sa njima na koncu prije uzašašća ostavlja, povjerava, govori. Gdje nije bilo spremnosti primiti sve to, susresti se s njime, povjerovati mu, izručiti mu se, predati mu se, poslušati ga, pući tamo kam on šalje, tamo nije bilo ukazanja. Oni koji su mu ostali zatvoreni tijekom njega zemljanskog života, ostali smo zatvoreni i u času, odnosno nakon njegova uskrsnuća, zatvoreni njegovim ukazanjima. Oni koji su bili otvoreni tijekom njegova zemljanskog života, njemu samome, njegovoj poruci, njegovom događaju, oni će biti otvoreni i susretu s njime, uskrsnime, njegovim ukazanjima. Neka nam Uskrsli pomogne biti otvoren za susret. Biti otvoren za susret znači biti spreman nešto napustiti i nešto novo usvojiti. Ili možda bolje, skoro sve postojeće napustiti ili napustiti sve ono što priječi kako bi ja bio novi, izručen novosti života u njemu Uskrslome. Blago onima koji se usude ostaviti starog čovjeka i otvoriti se novosti života. Blago vama, blago njima. S vama je Pater Mato, hvala vam na pažnji.